potvrđuje da ono što radimo, a to su prije svega energetska infrastruktura, velike investicije, direktno pridonose onome što je danas prioritet. Hrvatski gospodarski savez Njemačke u Frankfurtu je večeras organizirao godišnji susret njemačkog i hrvatskog gospodarstva. Uz gospodarstvenike, diplomate, burzovne stručnjake, političare i niz uspješnih Hrvata koji žive u Njemačkoj skupio u ime pokrajinske vlade Hesena, pozdravio ministar Uwe Becker. Istaknuo je dobre veze i izvrsnu suradnju s gospodarskim savezom. Ta hrvatska udruga pomaže poslovnim ljudima, komorama i vladama. Već godinama povezuje poduzetnike i institucije iz Hrvatske i Njemačke, a pomaže obrazovnim institucijama u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Želimo poboljšati svakako odnose, gospodarske odnose između Hrvatske i Njemačke i svakim danom sve bolje to isto uspijevamo i kroz takve evente kao što je večeras ovaj, svakako imamo još jednu težinu, više spajati ljude, umrežavati ljude i da dođu ljude isto iz prve ruke do informacija što se tiče cijelog gospodarstva u Hrvatskoj, a i u Njemačkoj. Poručili smo da je Hrvatska zemlja koja je vrlo dobra za investicije, možemo puno toga ponuditi i to dokazuju na kraju krajeva i kreditni rejtinzi Republike Hrvatske koji su zaista podignuti na vrlo visoku razinu. Ovo je zaista dobra prilika da uglednim financijskim i gospodarskim stručnjacima i poslovnim ljudima zaista prikažemo koje su to mogućnosti za ulaganje i za poslovanje u Republici Hrvatskoj. U Turskoj traje jedna od dosad najboljih